Povodom obilježavanja Dječije nedjelje danas je gradonačelnik Mirko Ćurić organizovao prijem za djecu iz trebinjskih vrtića, nižih razreda osnovne škole te udruženja djece i omladine sa poteškoćama u razvoju Sunce nam je zajedničko. Ovom prilikom dodijeljeni su i prigodni pokloni za mališane. Ovo je uobičajena praksa svake godine, nedjelju djeteta obilježimo na ovakav način, da jedan dan izdvojimo, da sa njima se malo družimo, da razmijenimo neke poklone. To su djeca iz naših vrtića, igraonica, osnovnih škola, muzička škola naravno, tako da ovo je, vjerujte, jedan od najljepših dana u gradskoj upravi kada to sa djecom podijelimo, sve ono nešto što imamo, kad čujemo neke njihove prijedloge, šta bi dobro bilo da Trebinje bude još ljepše. Ono što smo danas već čuli od njih, stvarno da je Trebinje i prelijepo i da ima dosta sadržaja, ali isto tako je bilo nekih prijedloga da bi trebalo nešto možda i poboljšati. Grad Trebinje se trudi kroz razne programe podrške porodici da uključi djecu. Činjenica je da živimo u takvom vremenu u kakvom živimo, da sve više ima problema da bi se došlo do stvaranja porodice, a mi kao odgovorna lokalna zajednica stvarno stojimo maksimalno na usluzi, sve ono nešto što je neophodno da bi bilo što više djece. Ono nešto što želim da podijelim sa vama i sa čim treba da se ponosimo je da je ove godine veći broj prvačića u odnosu na prethodnu godinu i to je za nas veliko. Zato što je danas Dečija nedjelja. Neke smo pjesme pevali i... Koju pjesmicu si ti pjevala? Ja sam pevala Dečija prava. Igramo se, imamo puno sad kiša i tako to. A da li ste dobili neke poklone? Da. A jesi li ti možda recitovao neku pjesmicu? Jesmo. Koju? Neku drugar, to je vrlo važno. Kako ti je bilo ovdje danas? Dobro. Jeste li dobili neke poklone? Da.